dobrodošli na moj kanal i moj novi video. U današnjem videu ćemo isprobati ove Dolcella mini mafine koji su super ne samo zato što sadrže chia sjemenke koje su jedna od superfoods, što znači da imaju hrpu hranjivih tvari i super su za vaš organizam i zdravlje, nego su još i napravljeni od brašna cjelovitog zrna, zobi i pira, što znači da naginju na ekstra zdravu stranu. Treća i po meni najbolja stvar kod ovih mafina je što oni nisu zapravo unaprijed zaslađeni, nego imate čak tri opcije da ih zasladite sami. Možete koristiti med, šećer, smeđi šećer ili agave sirup ili možda čak i neke druge stvari, ali morali bi sami prilagoditi količinu tog zaslađivača. Ali za ove prve tri stvari koje sam vam nabrojala imate i za, znači, napisano koliko žlice ili koliko grama čega. Tako da, to je, kažem, još jedna super, super stvar. Uz ove mafine dobijete još i preljev od limuna, koji je super, super fin i daje onako neki ljetni štih, ali kako bi ja napravila nešto malo drugačije, ja ću pola smjese podijeliti i stavit ću unutra borovnice. Tako da ćemo vidjeti kako će ispasti i ta kombinacija, ali mislim da kombinacija limuna i borovnica mora biti super. U ovom paketu većinu stvari dobijete i ono što vam treba ekstra je zaista minimalno, tako da mislim da su ovi mafini super i ako ih želite napraviti na primjer na godišnjem odmoru, ako ste u nekom apartmanu ili ne znam vikendica gdje nemate ono sve moguće potrebno kao što recimo imate kod kuće, tako sam si ja danas zamislila ovaj video. Pošto ja sam doslovno morala iz restorana donijeti si zdjelu, morala sam kupiti električni miks i tako dalje. Mada sam ja sebi pripremila i ovu pjenjaču i mislila sam možda čak i nju koristiti, ali vjerujem da se ovi mafini bez problema mogu napraviti i samo sa ovim. No dobro da se ja sada vratim na sadržaj ove kutijice. Prva stvar koja bude od gore su ovi kalupići za mafine, ima ih 24 i napravljeni su od malo debljeg papira, tako da ne morate imati kalup za mini mafine, nego ih možete staviti u neki najobičniji pleh ili na neku ploču koju možete peći u pečnici. Zatim se dobije ova mješavina za preljev od limuna i ovo je ona glavna stvar, ovo je znači mješavina brašna i chia sjemenki. I u biti to je to što ima u paketu. Osim toga, trebat će vam malo vode, to sigurno imate. Zatim će vam trebati malo ulja, običnog suncokretovog ili biljnog. Trebat će vam i dva jaja. I nešto čime ćete zasladiti mafine, znači šećer, agave, sirup ili u mom slučaju med. I ja kao što sam rekla ću koristiti ove borovnice koje sam ja oprala i osušila. I u biti to je to od sastojaka, ja ću se sada baciti na pripremu. Prije nego što počnem sa pripremom smjesi, ja ću uključiti pečnicu na 200 stupnjeva. Na kutiji piše da se svi sastojci trebaju staviti odjednom u zdjelu. Tako da ja ću prvo isipati ovu mješavinu. Dodat ćemo med. 150 ml vode. 100 ml ulja. I dva jaja. Ja ću sada izmiksati ove sastojke na najvećoj brzini. Ja ću sada napuniti košarice. Pola ću staviti normalne kako idu, a pola ću napraviti sa borovnicama, kao što sam rekla na početku videa. I ove košarice treba napuniti gotovo do gore. Ali ja ću prvo staviti ovako po jednu malu žličicu jer ću ove sa borovnicama ubaciti ovako unutra samo borovnice. Neću ih stavljati baš u smjesu. Mini mafini su sada u pečnici i na kutiji piše da se trebaju peći 18 minuta, ali ja ću ih definitivno pogledati nešto prije da nisu slučajno gotovi, da ne bi zagoreli i za to vrijeme ću pripremiti preljev od limuna. Mješavinu za preljev ću istresti u zdjelicu i treba dodati 5 žlica vruće vode i promiješati. Ako vam se slučajno preljev zgusne, uvijek možete dodati još mrvicu vode i promiješati i biti će opet ok, spreman za uporabu.
moji mini muffini su napokon gotovi. Htjela bih vam samo reći još jednu stvar što se tiče ovih muffina sa borovnicom. Jedan mali savjet. Radije stavite pola smjese u kalupić i 2-3 ili maksimalno 4 borovnice unutra i tako stavite peći. Ispadne puno, puno bolje nego da stavljate gore još malo smjese i između ostalog ljepše i izgledaju. A ja ću si sada spakirati par komada za posao i mislim da je ovo isto fora ideja zato što su ovako male i možete ih staviti u neku posudicu i ponijeti sa sobom na plažu i kada skinete ovaj omot možete zapravo u jednom zalogu istrpati u usta i mislim da je to pre fora. Mislim i obični mafini su super zgodni za bilo kakve oblike slavlja ili za goste ili tako nešto, ali ovi su mi baš posebno slatki. Pogotovo ove svjetloplave posudice u kojima dođu. I evo ga, ja sam se spakirala. Dolje u komentarima mi pišite da li ste isprobali neke dolčela mješavine za kolače i da li želite isprobati ovu. I ako želite isprobati, recite mi to dolje u komentarima, bacite like na ovaj video i budite sigurni da ste pretplaćeni na moj kanal zato što ćete moći osvojiti ovu kutiju mini muffina. Ja ću vas kontaktirati ako vas random odabere i poslat ću vam ovu kutiju koju imam viška. I ništa, hvala vam još jednom što ste gledali ovaj video, hvala Dolčele što je sponzoriralo ovaj video i vidimo se za 3 dana u nekom novom. Ćao!